Dobar dan, moj ime je Fran iz autokuće Zubak, poslovnice Sesvete. Ispred nas se nalazi Nissan Qashqai iz 2019. godine. Ima 84.404 km pređenih. Snaga motora mu je 85 kW, odnosno 116 konjskih snaga. Automobil dolazi u ovoj crnoj boji. Dodatne opreme ima naprijed parking senzore, svjetlo za maglu i obične svjetle. Strane imamo malo oštećenje, aluminijski naplaci, te u ovoj opremi imamo zatamljene stražnje stakle. Unutrašnjost automobila uredna, s automatskim mjenjačem. Također u ovoj opremi dolazi i navigacija, tempomat, te upravljač presvučen kožom. Podizanje prednjih i stražnjih stakala. Stražni dio automobila ulazi nam sa naslonom za ruku te priključkima za sjedalicu za djecu. Stražna strana automobila također dolazi sa parking senzorima te parking kamerom. Prtljažnik prostran. Ovdje imamo malu pregradicu. Evo ovdje ispod imamo rezervni. Sjedala su preklopna. Na automobilu se vide minimalno oštećenje ogrebotine. Ukoliko vam se vozilo sviđa, možete ga doći pogledati u našu poslovnicu u Sesvete ili nazvati na besplatni broj 0800 5432. Hvala, doviđenja.